Pojedinačna rasprava slijedi uvažena zastupnica Karolina Vidović Krišto. Dame i gospodo, stanje u hrvatskom zdravstvu jest samo preslika općeg stanja u hrvatskom društvu, a to stanje ima zajednički nazivnik, nered, pogodovanje uskim skupinama i zlouporabe. Ali da ne bude zabune, naši liječnici, naše medicinske sestre, kompletno medicinsko osoblje u velikoj većini radi izvrstan posao. Radi, trudi se i žrtvuje se. Ali kao i u drugim segmentima, društvenim problem je u načinu vođenja, netransparentnosti te općem neredu zbog nepoštivanja zakona od same Vlade. Svi mi koji nismo dio političkog establišmenta imamo iskustva sa ovim zdravstvom. Naručite se za magnetsku rezonanciju, naručite se u bolnicu kod dermatologa. Ovo govorim i za vrijeme prije pandemije, pa ćete vidjeti kada ćete dobiti termin. Građani mi pričaju da je to nekada 12 ili 16 mjeseci i tako dalje. Svi znamo kad je riječ o malignim bolestima da je brzina dijagnostike ključ izlječivosti ili smrtnosti. Tko je odgovoran za ovo stanje? Bilo bi naivno misliti da zdravstvom upravlja ministar Beroš. Zdravstvom upravljaju političke kaste netransparentno kao što i hrvatskim društvom upravljaju privilegirana djeca komunizma, a Vlada samo formalizira te odluke. Te skupine svojim odlukama namjerno uništavaju redovne institucije kako bi poticali primjerice privatne poslove samih dužnosnika u zdravstvu. Imamo primjer Instituta za tumore u Zagrebu. Ta klinika je već skoro 2 godine bez predstojnika, a vodi je vršitelj dužnosti koji usput ima i svoju privatnu ordinaciju. Kako je moguće da je netko privremeni ravnatelj 2 godine? To je isključivo moguće ukoliko želite tu instituciju uništavati. Koja je logika postaviti za predsjednika Upravnog vijeća KBC-a Split Jugoslava Bagatina u dobi od 72 godine? Je li bivši ravnatelj Vinogradske bolnice Mario Zovak svojim sinu pogodovao te mu protupravno promijenio ugovor i ukinuo mu obveze koje imaju svi drugi specijalizanti u Hrvatskoj? Ovo su pitanja na koje nemamo odgovore. Ova pitanja postavljam ja kao saborska zastupnica, ali ta pitanja si postavljaju i svi drugi hrvatski građani. Hrvatski građani imaju pravo na te odgovore jer oni financiraju taj HZZO, oni financiraju tu Vladu koja upravlja s tim zdravstvenim sustavom. Vaš model upravljanja zdravstvom je isti kao i vaš model upravljanja Hrvatskom. Skrivanje istine, potkupljivanje medija kako ne bi pisali o toj istini, te kontrola pravosudnog sustava tako da vas se ne procesuira zbog koruptivnog načina upravljanja sustavom. Osim što ga zlouporabama vodite, način na koji upravljate sustavom je bizaran. Bolnice nam se raspadaju, a ravnatelji tih istih bolnica kao da je sve u najboljem redu imenuju se dodatno u upravna vijeća drugih bolnica. Očigledno imaju viška slobodnog vremena. Model je jasan, uska šačica odabranih mora imati sve pod kontrolom i javnost naravno ne smije znati stvarno stanje. Kvaliteta, znanje i moral ne postoje u rječniku ove Vlade. Ministra Beroša su po nalogu premijera Plenkovića mediji glorificirali do neukusnih sjevernokorejskih razmjera. U trenutku kada je Beroš, koji je ipak nov u toj vašoj politici pa još ima i iskrenosti, kada je rekao istinu koja je slučajno dospjela u javnost, on najednom postaje sumnjiv, korumpiran i zločest. Beroš je, podsjetimo, rekao da je prijedlog reformi dao Plenkoviću, ali on te reforme drži u ladici. Zbog te izjave Beroš je postao glavni krivac, a po nalogu frakcije broj 1, to jest Plenkovićevog HDZ-a, frakcija broj 2 iste organizacije Grbinov SDP pokreće Berošev opoziv. Ništa se ne bi promijenilo da umjesto Vilija Beroša u ovakvim okolnostima bilo koja druga osoba bude ministar. U Hrvatskoj mora profunkcionirati pravni poredak u kojemu nema onih za koje zakoni ne vrijede ili im se prilagođavaju. Dame i gospodo, dokle god nepotizam i korupcija budu politika Vlade, a pravosuđe po nalogu politike ne bude djelovalo, a mediji kojima politika daje novce poreznih obveznika ne budu radili za javnost, već za korumpirane strukture, neće biti promjena. Hrvatski građani moraju koristiti sve demokratske metode, u to uključujem i javne prosvjede, i izboriti se za vladavinu prava jer je evidentno da oni koji su plaćeni da provode zakone, oni ih sami krše. Elementarno pravo hrvatskih građana jest da budu jednaki pred zakonom, a ne da Hrvatska bude samoposluga za danas u Hrvatskoj vladajuću djecu komunizma. Glasovat ću za opoziv jer svaki dan ove Vlade je izgubljen dan za Hrvatsku.